gledati, ja gledam to, čitam samo. Hvala Isus i Marija i Sveti Josip, nikad dostatno. Još jedan put zahvaljujem na dolasku. Lijepo vas pozdravljam iz srca toplo. Neću duljiti, već je puno rečeno, ali dodat ću još da se zahvaljujemo našim velikodušnim donatorima koje ćemo naglasiti i objaviti kad izdamo naš list za Marijanac tijekom ovih mjeseci do konca godine. Biće navedeni poimenice i puno su nam pomogli, odazvali se, nevažno o sumi, kao i uvijek, srce se traži. Moj govor bi bio kratak, ali ja moram pročitati jer mi se čini da ću nešto zaboraviti, a ne bih htjela, pa pozdravljam one koji nisu imenovani, ali su nam dragi, ispred Hrvatsko-katoličkog liječničkog društva, zamjenika predsjednika, jel tako, doktora Petra Bilića, i pozdravljam moj kolegu jednog od naših udruga, predsjednika Hrvatskog nacionalnog saveza sestrinstva, čiji smo i mi članovi i suosnivači, Adrijano Trajanović, doktor, profesor, magister, ne znamete se ljutiti, a to ne preće. Naravno, našem čelu države i čelu crkve, ovi naši predstavnici i čelu crkve, jer mnogi su spriječeni, znamo kakvi su dani, da stvarno mnogo zvanih i pozvanih, a malo došlo, jer je puno razloga zašto netko ne može i evo, mi ćemo u njihovo ime, smo duhovno se nahranili, sad ćemo se i malo poslije, malo ovako umjetnički s našom Lucernom, koja je stvarno naša zvijezda, s kojom se izvanredno ponosim, jer su oni članovi i katoličkog društva, gotovo svi, a evo, nisu svi mogli doći, ima ih još, stvarno predivno. Uz ovu 30. obljetnicu želim vam istaknuti jednu vrlo važnu stvar, a to je da posvećujemo hrvatskim mučenicama, sestrama milosrdnicama Svetog Vinka Paulskog, koje su stradale zbog ljubavi prema vjeri. Bile su naše kolegice, djelatnice u zdravstvu, sestra Žarka Milosić i šeste stara, koje su mučenički stradale od mržnje, od onih koji i danas ne miruju, a mi ne mogu hladno da glasiti, samo mi ne. To je viša sila. Duh Sveti me upravo nadahnuo i cijelo društvo da prihvatimo posvetiti ovu obljetnicu upravo njima i od danas će one po odluci našeg upravnog odbora biti naše su zaštitnice, uz Majku Božju Rudsku, koja je naša glavna zaštitnica, kao što vidite, to je njena zastava našeg društva. I naša još dva su zaštitnika, to je Kamilo de Bufalo. Da ne nabrajam sada. Svi vam zahvaljujem i želim vam da se ugodno osjećate, jer nema potrebe previše govoriti. Ovo je emotivan dan i uzbuđen i nekako nisam hladna u tome, a mogu biti. Ovdje mi je sad najvažnije da se lijepo podružimo, da čujete naš dio i onama malo doznate. Vani su listići, vani su srca licitarska, vani su naše molitve Marije koju sam posvetila u Lurdu naše sličice, pa to je hrvatski tekst. Evo, želim vam ugodan dan, ugodno druženje i ponesite kući dio naše osobnosti i dio našeg društva, da znate tko smo, što smo, i ako ste ikad u nekoj potrebi gdje hrvatske katoličke sestre mogu priskočiti, stojimo na raspolaganju. Hvala vam lijepo. Prije svega želim još jedan put na ruke gospođe Slavice čestitati vam ovu veliku obljetnicu, 30
Otkrića nije mali. Već sam u homiliji rekao što sam htio i planirao reći, ne bih još jedan put htio, ne bih ni jednu osobu od samog početka ovoga društva htio izostaviti, ispustiti, zaboraviti. Svakoj medicinskoj sestri koja je bila članica ovoga društva, ma i ove koja nije, žele stvarno reći veliku hvala, posebno hvala svakoj koja je bila članica ovoga društva i koja je svoju vjeru na onom svom radnom mjestu svjedočila. Svakoj onima koji su u temeljima ovoga društva, onima koji sada to društvo nose i molimo također za one koji će doći, koji će ovo dijelo nastaviti dalje, jer ono je to živi organizam, dio crkve, a dio našeg društva koji je itekako potrebna. Ovaj profil medicinskih sestara, ovaj pristup u onim trenucima kada smo najosjetljiviji, kada je stvarno čovjek svjestan svoje krhkosti, ograničenosti, nemoći. I ono što bih možda uz ovu čestitku, zahvalu, htio reći uz jednu isto ispriku svima vama, kad god niste s naše strane duhovnika naišli na podršku, na pomoć, razumijevanje, kao i čitave naše crkve, želimo reći i želimo kažem oprošteni, oprostiti. Evo, gospođa Slavica je rekla da smo mi velika nacija, da nas jako pomoći, mnogo broj. Ja vam veliko srce, puno hoćemo, ali naš broj govori da ne možemo. I nismo uvijek u mogućnosti, ali za svako mi razumijevanje, oprostite. Jedno što bih htio ovoj čestici vam svima, članica novog društva, reći to je onaj jedan redak iz naše 105. psalma, iz 4. verseta redka, to je sjetite se čudesa koje gospodin učinio. I samo bih molio da svaka od vas se prisjeti onoga čuda koje Bog pred vašim očima učinio u ovom susretu s onom bolestnom osobom. To je stvarnost koju ste živjeli, koju